kad zabijaju, svi su na nogama. Vatreni su zapalili naciju. Balun je zaludio, a navijački duh se pokrenuo. Krilo Oluje za nogometnu Oluju. Jedno srce, jedna duša, jedna Hrvatska. A na krilima sjajne igre povijest se pisala i na teniskim terenima. Triumfirali su Borna Ćorić i Marin Čilić, nadigrali teniske velikane i dokazali se kao dobitna kombinacija. Usred sportske euforije, najmlađi ministar Plenkovićeve vlade, budućim je umirovljenicima, servirao plan. Žele li 27% veće mirovine, novac iz drugog mirovinskog stupa morali bi vratiti u prvi, kao da reforme nije ni bilo. To nije nikakva prisila. Niko neće nikome uzimati njegovu osobnu štednju, već ćemo građanima omogućiti izbor. Ispada da bi štednja za stare dane išla državi, koja bi tako dodatno namaknula desetke milijardi kuna. Postali su grobari mirovinskog sustava. Suočen sa žestokim kritikama, premijer je povukao ručnu. Trebamo malo smiriti loptu, dakle radna skupina je ovo tek, ovo su tek inicijalne informacije koje su išle van, da se malo javno senzibilizira. Nema govora o tome što čitam da se demontira drugi stup. Tko poživi, pričat će. U rubrici za nepovjerovati vijest da ima onih koji mogu, ali ne žele raditi, i ne brine ih to što će izgubiti socijalnu pomoć koju pritom primaju. Od 40 ljudi isto tako, samo 6 ljudi je pristalo raditi rad za opće dobro. Puno buke diglo se zbog premijerove usporedbe Hrvatske s Afrikom, za koju Banski dvori kažu izvučena iz konteksta o demografskim trendovima, oko kojih je šef vlade predsjednici ispunio želju. Pozvana je na sjednicu vladina savjeta. Kad nema rata, nema ni primirja. Kolinda Grabar-Kitarović ne miri se s negativnom statistikom u tjednu u kojem Hrvatska slavi Dan državnosti, ali i peti europski rođendan. Državu nismo stvarali da bi nam neki krajevi izumirali, nego da bismo svaki dio domovine unaprijedili radom i oplemenili životom. Sin osuđenog ratnog zločinca Vojislava Šešelja opet provocira. Izvrijeđao je Plenkovića u Vijeću Europe. U verbalnom obračunu hrvatski premijer ne ostaje mu dužan. Today we have before us a man who glorifies Jasenovac, a concentration camp for 700,000 Serbs, Jews and Roma, who glorifies Bleiburg, a leader of a neo-Nazi regime in the heart of Europe in Serbs. Our citizen of second class. I think, Mr. Šešelj, you are a living example of the proverb that the apple doesn't fall far from the tree. Because you represent a political party whose program and statutes, and this is something you should all know, have a clearly agenda of promoting greater Serbia. 23 godine nakon rata sve je više branitelja koji traže priznavanje statusa ratnog vojnog invalida. Nove invalidnine, novi su financijski trošak za državu. Struka je ta koja će u konačnici kazati je li ta bolest posljedica sudjelovanja u Domovinskom ratu ili nije. Pa kao tek slijedi, pa kao što znate, 1.1.2019. godine otvaraju se mogućnosti da pripadnici HVO-a podnesu zahtjeve. Liječnici su nezadovoljni, zviždali su vladi pod prozorima, ljuti zbog novih pravila. Odustaje se od potpune privatizacije, 25% njih mora ostati raditi u domovima zdravlja. Ministar zdravstva ne popušta, zakon je u proceduri. Ključa u SDP-u. O stranci u stranci. U stranci koja je zaokupljena sama sobom spremaju do sad najjači udar na Davora Bernardića. Pišu se i potpisuju pisma pobune, traži ostavka. Mora potegniti svoj odgovorni potez i napustiti mjesto predsjednika. Čujte, mi s greškom i roba s greškom se dobro prodaje na tržištu. Dio stranke ga brani, a drugi koji mu sprema smjenu. Javno tek nešto hrabriji od onog kojem okreću leđa. Migrantska kriza mijenja lice Europe ili ga samo razotkriva. Europski lideri pronašli su kompromis pred zoru. Prihvatne centre koje nitko ne želi dizat će na dobrovoljnoj osnovi, a kretanje migrantima ograničiti. Kupljenje i mir s Italijom. A vijest o opstanku kancelarke Angele Merkel gotovo pa je postala nebitna nakon što se velika Njemačka vratila kući s prvenstva. Ta rana neće još dugo zacijeliti. 4 godine od izbijanja afere Marina Lovrić-Mercel na optuženičkoj klupi. Na uskokovom popisu više je kaznenih djela i iznosi više milijunski. Mene su napravili monstruma i zločinca. Ono što je sigurno da ću ja dokazati da sam radila sve sukladno zakonu i svojim ovlastima. Željko Žužić sve je izbjegao. Priznao da je bivšu SDP-ovu županicu za posao sa županijom podmitio sa 100.000 eura. Nagodio se s uskokom i od optuženika postao svjedok.
Popularna plaža na Zrću poprište ubojstva. Britanac osumnjičen da je nožem ubio svog sunarodnjaka, a dvojicu ranio, nije uspio pobjeći. Uhitili su ga dok se ukrcavao na avion. Izbrijao je glavu potpuno na čelavo, tako da je htio na taj način izmaknuti. Stravičan požar progutao je jednu od najvećih Agrokorovih farmi u Slavoniji. Za oko 10.000 svinja nije bilo spasa. Vatru je uzrokovao kvar na električnim instalacijama. Svi bruje o mladom Varaždincu koji je svojim govorom na dodjele Oskara znanja oduševio. Detektirao klimave noge školskog sustava, a u kritici posramio mnoge, pa i političare. Znanje i obrazovanje nije na prvom, nije na drugom, petom ili desetom mjestu. U Hrvatskoj to je zadnja rupa na svirali. Nije mi cilj otjerati vas iz Hrvatske. Naprotiv, bitno je da se već sad počnete razmišljati o budućnosti. Kamo sreće da netko ozbiljno shvati dio poruka budućeg znanstvenika.